Mesića se do današnjih dana pokušava prikazati kao nekakvog pozitivnog aktera u Hrvatskoj, iako sve činjenice govore da je taj čovjek duboko u korupciji. Gospođa Vidović Krišto ima svoju raspravu. Dame i gospodo, kao što je svima poznato, kolegica Peović i ja u pojedinim pitanjima smo ne dva svijeta, nego dvije galaksije. Ali kada je u pitanju oduzimanje nezakonito stečene imovine, onda postoji visoko međusobno razumijevanje. Uz pohvale ovoj inicijativi, ipak moram reći da nama u Hrvatskoj ne trebaju novi zakoni o utvrđivanju legalnosti nečije imovine. Kao što općenito Hrvatska ima sve zakone kao što ih imaju Češka, Austrija ili Luksemburg, i ni u jednom zakonu ne piše da se smije krasti, kao što u nijednom hrvatskom zakonu ne piše da institucije ne moraju provoditi zakone. Ali u Hrvatskoj se zakoni ne provode. Tako Hrvatska primjerice ima odredbu u poreznome zakonu kojom se sa stopom od čak 60% poreza naplaćuje nerazmjer nečije imovine i njegovih legalnih prihoda. U poreznoj upravi postoji čak i posebna služba za otkrivanje i financijske istrage nezakonito stečene imovine. Međutim, ovo su sve slova na papiru, bez ikakve stvarne primjene u današnjoj Hrvatskoj. Imamo situaciju da se obične građane, dakle poštene hrvatske građane koji nemaju nikakvu političku, društvenu moć, doslovno maltretira, primjerice od strane Ministarstva financija. Tako mi ovih dana govori jedna Zagrepčanka da je Privredna banka traži informaciju na temelju čega je dobila nekoliko tisuća eura od svojih prijatelja. I to iz Njemačke. Dakle, Njemačka nije nikakva porezna oaza. Da stvar bude još bizarnija, traže obrazloženje zašto je ta gospođa uplaćivala na račun iznose od nekoliko stotina eura. Znači, u Hrvatskoj su sumnjivi obiteljski ljudi i s njima se bave i država i banke po nalogu države. Ali kada se mjesecima na račun jednog umirovljenika uplati gotovo 70 milijuna eura, onda porezna uprava ništa ne vidi. Upravo je to bio slučaj s umirovljenikom Škugorom, ocem osumnjičenika u aferi INA. Dakle, običnog se građanina maltretira zato što od rodbine posuđuje novce, 10 ili 20 tisuća eura, i kakve to uopće veze ima sa državom. Ali kada su u pitanju milijuni, onda je država slijepa i gluha. Hrvatskim tijelima nije bilo sporno ni kada je 2014. godine Pavao Vujnovac podizao u gotovini 27 milijuna kuna. Dakle, tko diže 27 milijuna kuna u gotovini? Obična osoba sigurno ne diže 27 milijuna kuna u gotovini, osim ako je tih 27 milijuna kuna išlo recimo jednom ministru zato što je Vujnovcu omogućio ogromnu zaradu. Jer, podsjetit ću, da je Vujnovčev poslovni uzlet krenuo 2012. godine, kada je Ivan Vrdoljak postao ministar, zadužen među ostalim za energetske državne tvrtke. Upravo ministar Vrdoljak tada pojedinim državnim tvrtkama daje nalog da prestaju same kupovati plin, iako su to ogromne tvrtke, već da plin počnu kupovati preko Vujnovčevog PPD-a. Znači, Vujnovac kupi nešto za 100, a zaračuna Petrokemiji za 120. Plin teče kroz cijevi i jedini Vujnovčev angažman je jedan laptop i printanje ugovora. U tom kontekstu postaje razumljivo da netko ode u banku i u nekoliko kufera podigne u gotovini 27 milijuna kuna. Ali to naravno nitko nije ispitivao, niti je utvrđen krajnji korisnik tih novaca koji je podigao Vujnovac u gotovini. Je li ikada ispitano odakle Stipi Mesiću, bivšem predsjedniku, novci da kupi dva stana u gotovini? Mesić je na upite odakle mu novac najprije govorio o nekakvim prijateljima, da bi nakon nekoliko mjeseci rekao da mu je to posudio izvjesni Božo Dimnik, za kojeg postoje ozbiljne indicije da je bio pukovnik UDBA u Sloveniji. I upravo dvostruki kriteriji jesu omča oko vrata hrvatskoj državi i hrvatskome društvu i izvorište svih nedaća i nepravdi s kojima se Hrvatska suočava. Dvostruki kriteriji automatski znače da se zakoni na nekoga odnose, a na nekoga se ne odnose. Svi se sjećamo analize imovinskog stanja prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana i 200 tisuća maraka na računu Zagrebačke banke. Nikada nitko nije osporio da je Tuđman prodao na desetke tisuća knjiga
I glede toga, tih 200.000 maraka po ničemu nisu bili sporni. Dakle, Tuđman je zbog tih neprijavljenih 200.000 maraka bio na stupu srama i doživio opću osudu. I to su dvostruki kriteriji. Legalnost Tuđmanove imovine nije bila po ničemu sporna, dok je Mesićeva u potpunosti sporna. Ali Mesić nije doživio opću osudu, čak štoviše. Mesića se do današnjih dana pokušava prikazati kao nekakvog pozitivnog aktera u Hrvatskoj. Iako sve činjenice govore da je taj čovjek duboko u korupciji, uvezan sa starim udbaškim i antihrvatskim strukturama. A upravo te strukture ne dopuštaju transparentnost, europske vrijednosti i istinski demokratski život u Hrvatskoj. Tako je prije nekoliko dana Mesić predstavljao svoje memoare i to u organizaciji izvjesnog Franje Maletića. Uobičajeno, kad su u pitanju te strukture, one djeluju po starom receptu koji se zove "držte lopova". Tako Mesić sustavno iznosi objede na račun različitih ljudi, a sama činjenica da je njegov nakladnik Frane Maletić, vlasnik nekadašnje tvrtke Max Media, koja je za Sanadera obavljala poslove koje je kasnije preuzela Fimi Media, u potpunosti razotkriva i kompromitira i Mesića i njegovog izdavača Maletića. Usto, taj Mesić, odnosno, oprostite, taj Maletić je 1987. godine bio šef JAT-a u Kanadi, a poznavatelji bivšeg sustava kažu da je to mjesto bilo rezervirano isključivo za povjerljive suradnike UDBA-e. Dakle, Hrvatska svjedoči općoj netransparentnosti, a državni aparat radi otvoreno protivno zakonu. Jer koji je razlog da Porezna uprava ne provjeri usklađenost legalnih prihoda predsjednika Sabora Jandrokovića s njegovom imovinom? Naime, Jandroković ima iznimno veliko bogatstvo, a cijeli radni vijek, osim kratkog razdoblja, on je državni činovnik ili dužnosnik. Zašto, dakle, Porezna uprava nije izvršila provjeru legalnosti Jandrokovićeve imovine? Jer ukoliko je Jandrokovićeva imovina ilegalna, onda to znači da je on ucjenjiv. A ako je ucjenjiv od strane nekog lobija u Hrvatskoj, onda može biti ucjenjiv i od Srbije ili bilo koje druge države koja ima materijale da ga ucjenjuje. Upravo je iz demokratskih razloga ključno da vodeće osobe u državi nisu ucjenjive. Što je s imovinom predsjednika Ustavnog suda Miroslava Šeparovića, čovjeka koji je imao odvjetnički ured 8 godina, nakon čega je izabran Ustavni sud i koji prijavi da mu je samo ušteđevina veća od 10 milijuna kuna? Zašto Porezna uprava nije utvrdila koliko je Šeparović uplatio poreza na dobit i koliko je novaca uprihodio od državnih tvrtki? I upravo u tome jest problem. Porezna uprava ne radi svoj posao. Nikada je u pitanju Mesić, ni Jandroković, ni Miroslav Šeparović, ni Slavko Linić, ni kad je u pitanju primjerice Ivan Jakovčić. Porezna uprava je rigorozna kada je u pitanju vlasnik kafića, kumica na placu, ribar, poljoprivrednik, građevinski obrtnik ili poduzetnik, koji nije naravno uvezan s moćnicima. Ali to mora biti standard za svakoga, jer ne postoji lijevi ili desni lopovluk, ne postoji lijevi ili desni zakon, ne postoji lijevi ili desni porez. I u tome se razlikujemo mi koji želimo stvarne promjene u Hrvatskoj, to jest jednakost pred zakonom i jednaku primjenu zakona za svakoga i prema svakome. HDZ-u, SDP-u, Možemo, Domovinskom pokretu ili HNS-u smeta lopovluk druge opcije, ali im ne smeta njihov vlastiti lopovluk. I u tome je sadržan problem današnje Hrvatske, a on se zove nejednakost pred zakonom. Hrvatskoj ne trebaju novi zakoni u borbi protiv korupcije, jer se sadašnji ne primjenjuju. Hrvatskoj trebaju sasvim druga rješenja, odnosno jedno je rješenje. Hrvatskoj treba smjena današnjih struktura, tih struktura upravo koje ne primjenjuju zakone i ne provode ih. Hvala lijepa. Hvala i vama.